Naš naglasak u Evropskoj uniji će se odnositi prije svega na zadržavanje prava veta prilikom glasovanja kod svih odluka za koje se i do sada glasovalo, istaknula je Branka Lozo, kandidatkinja na listi Domovinskog pokreta za Evropski parlament, naglasivši da se time čuva suverenitet Hrvatske, ali i ostalih malih zemalja koje neće dopustiti da budu preglasane. U Evropskom parlamentu Domovinski pokret će raditi na programima koji će osigurati razvoj poljoprivrede. Što je osobito važno za stanovnike ovog dijela Hrvatske, međutim ne isključivo i njih, takvi programi uključuju i zaštitu poljoprivrede u priobalnom području, u ostatku kontinentalnog dijela Hrvatske, na otocima itd. Radi se o zadržavanju standarda poticaja koji trebaju onda biti i kontrolirani da budu namjenski iskorišteni i da se osigurava otkup poljoprivrednih proizvoda i na taj način omogući da poljoprivrednici ostanu živjeti na zemlji, da povećaju svoju proizvodnju i da u konačnici Hrvatska dostigne prehrambenu samodostatnost za što prirodne kapacitete apsolutno ima. A potrebno je raditi i na tome da se ono što postoji u teoriji brže i učinkovitije provede u praksi. Naime, kako je kazala Jesenka Ricl, kandidatkinja Domovinskog pokreta, unatoč brojnim programima i novcu koji se dobiva iz Europske unije, ruralna područja Republike Hrvatske su još uvijek zapuštena. Tako imamo, kazala je, situaciju da stari u ruralnim područjima nemaju primjerenu socijalnu i zdravstvenu zaštitu, a mladi i dalje odlaze. Uz to, polako ali sigurno, gubimo i kulturni identitet, jer vrlo brzo neće više biti onih koji će čuvati bogatu kulturnu baštinu našeg kraja. I ono što bi bio imperativ je da se definitivno smanji administracija, odnosno ubrzaju ti procesi koji mogu biti od izrazito velike vrijednosti za Republiku Hrvatsku, odnosno pogotovo za naše građane, koji itekako čine jedan zaista vrijedan, jednu vrijednu sliku kao suvremene države koja je članicom Europske unije. A kako su još danas istaknuli iz Domovinskog pokreta, isto kao i na parlamentarne, važno je izaći na europske izbore, jer se u Europi odlučuje o budućnosti Hrvatske. Treba li možda jače promovirati uopće sudjelovanje u ovakvim izborima? Mislim da treba, jer čini mi se da pogotovo mladi danas nisu svjesni važnosti njihova glasa, jer u biti znači glasate za bolju budućnost ne samo građana u Republici Hrvatskoj, nego i svih ostalih članica Europske unije, pogotovo što se Domovinskog pokreta tiče, znači to su članice koje gaje određene interese, odnosno nekakve zajedničke teme koje su vrlo bliske Domovinskom pokretu. Tako da, kažem, evo, važno je zaista izaći na izbore, dati svoj glas. Dodatna važnost sudjelovanja na izborima ovoga puta se odnosi i na priključenje europarlamentaraca Domovinskog pokreta klubovima u Europskom parlamentu. Budući da će izjašnjavanje ili zadržavanje statusa neovisnih koje je do sada bilo moguće, u buduće biti znatno otežano za sudjelovanje u diskusijama i glasanje o važnim odlukama unutar Europskog parlamenta. Tako da Domovinski pokret već unaprijed zna da će biti član kluba ICR-a, a ne Europske pučke stranke, i radu u tom klubu se unaprijed veselimo. Stoga su iz Domovinskog pokreta pozvali svoje članove, simpatizere, ali prije svega sve građane Lijepe naše da izađu i na europske izbore i zaokruže listu broj 4.